kolege. Priznajem da mi je malo teško govoriti i za bivšeg ministra i stručnjaka ove oblasti, ali evo ipak ću se usuditi barem u dijelu koji se odnosi na pitanje manjina, posebno manjine koje predstavljam. Međutim, nije na odmet spomenuti da planirani su prihodi u iznosu od 147 milijardi kuna, rashodi 157 milijardi kuna i dakle za 2021. predviđen je manjak od 10,7 milijardi kuna ili 2,75% bruto domaćeg proizvoda. U 2022. manjak je predviđen, manjak državnog proračuna projiciran je u iznosu od 7,3 milijarde kuna, dok se u 2023. očekuje manjak od 4,2 milijarde kuna. Ovo je dakle nešto što čemu se iskreno nadamo i što je temeljem projekcija i nastalo. Prihodna strana proračuna u projekcijskom razdoblju određena je očekivanim oporavkom gospodarske aktivnosti, uzimajući obzir učinke najavljenih poreznih izmjena u okviru sustava poreza i dobiti, zapravo poreza na dobit i poreza na dohodak. I to je dakle nešto što očekujemo. Značajan učinak na prihode proračuna imat će povlačenje sredstava iz fondova Europske unije, ponajprije iz tekućeg višegodišnjeg financijskog okvira 2014-2020. ali i predviđanja i za nova sredstva iz višegodišnjeg financijskog okvira 2021-2027. te iz novog instrumenta Europske unije nove generacije koja će se usmjeriti za pomoć u likvidnosti gospodarstvu, za očuvanje i potporu otvaranju radnih mjesta te za jačanje oporavka i otpornosti gospodarstva kroz razvojne strateške reformske projekte, za što je predviđeno gotovo 6 milijardi eura bespovratnih sredstava do 2026. godine i 3,6 milijardi eura zajmova. Rashodna strana usmjerena na provođenje aktivnosti u svrhu oporavka i jačanja konkurentnosti i otpornosti gospodarstva uz osiguranje primjene zaštite svih slojeva stanovništva. S ciljem osiguranja fiskalne održivosti lokalnih zajednica, na rashodnoj strani predviđena su i dodatna izdvajanja za pomoć jedinicama lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, uslijed planiranih izmjena u sustavu poreza na dohodak i to u iznosu od 1,5 milijarde kuna. Kako je moja kolegica Šimpraga nedavno spomenula, općine na potpomognutim područjima imaju smanjenje prihoda od poreza na dohodak od 10 pa čak i do 25%, što je puno u odnosu na njihova proračunska sredstva i što je prepoznato kroz kompenzacijske mjere jedinicama lokalne samouprave, kako bi općine, gradovi i županije bile bez značajnijih gubitaka prihoda u njihovim proračunima. Dobro je vidjeti da se COVID mjere koje značajno utječu na rezultate proračuna opće države u 2021. planiraju pretežito iz sredstava Europske unije, kao što sam rekla u iznosu od 2,1 milijardu kuna, dok se iz izvora koji utječu na rezultat proračuna opće države planira u iznosu od 100 milijuna kuna. Državni proračun za razdoblje 2021. pa s projekcijama do 2023. planiran je na način da se drži kontrola na rashodovnoj strani proračuna, dok se u potpunosti ne spoznaju učinci COVID krize, uz istovremeni nastavak rasterećenja gospodarstva kroz smanjenje poreza na dohodak i poreza na dobit. Drago mi je vidjeti da je prijedlogom državnog proračuna Republike Hrvatske za 2021. s projekcijama na 2022. i 2023. predviđen nastavak dosadašnje dobre prakse u vidu programa pomoći u radu obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, čime se jačaju ruralne sredine, čija je snaga i važnost nerijetko se zanemaruje. Važno je da resor poljoprivrede dobije tih dodatnih 270 milijuna kuna, od čega je 85 milijuna kuna odnosi se na mjere ruralnog razvoja, 107 milijuna kuna za potpore govedarstvu, ribarstvu i proizvođačima šećerne repe, a 61,5 milijun kuna za dugove i sudske presude, za koje je ministar Marić objasnio odakle dolaze.
Također, pozitivnim ocjenjujem povećanje sredstava za programe poboljšanja infrastrukture na područjima naseljenim pripadnicima nacionalnih manjina, kao i programe poticanja poduzetništva i obrta na područjima koja su trajno nastanjena pripadnicima nacionalnih manjina, koji su u proteklim godinama se pokazali kao izvrsni i krucijalni su, te postali gotovo garant ostanka stanovništva na spomenutim područjima. Napominjemo i nadamo se kako će sredstva koja su namijenjena poduzetnicima i obrtnicima na području naseljenim pripadnicima nacionalnih manjina u Ministarstvu gospodarstva, a koja se u 2020. godini nisu trošila kako je planirano, da će se za taj iznos povećati proračun za iduću godinu. Nedavno sam govorila o problemu rješavanja pitanja bivših nositelja stanarskog prava, pa ću i sada spomenuti kako su sredstva Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje namijenjena ovoj svrsi i dalje nedostatna, te bi ih valjalo povećati kako bi se ovo dugogodišnje pitanje konačno riješilo. Sredstva stavljena na raspolaganje Agenciji za pravni promet i posredovanje nekretninama za kupovinu nekretnina na račun Republike Hrvatske se iz godine u godinu povećavaju, što je svakako pohvalno. Posebno ističem činjenicu da se planira izdvojiti više sredstava za poticanje obrazovanja nacionalnih manjina, ali i dalje mislim da bi bilo dobro povećati sredstva namijenjena predškolskom odgoju za djecu pripadnike nacionalnih manjina. Iako je pandemija koronavirusa tokom 2020. dovela do značajno negativnih socijalno-gospodarskih posljedica, Vlada Republike Hrvatske iskoristila je stvoreni fiskalni prostor iz prethodnih godina za brzu i snažniju fiskalnu potporu za održanje zaposlenosti i cjelokupne gospodarske aktivnosti. Sve u svemu, Klub zastupnika SDSS-a će podržati ovaj prijedlog proračuna za 2021. s projekcijama za 2022. i 2023.